jer znam što reći. Da ćemo vidjeti. S obzirom na to da ga nismo predstavili, evidentno je šta će biti odgovor na ovo pitanje. Dobro, evo mi vas sad gledamo, znamo vas već, ozbiljna ste stranka, znamo ko gdje ide i ne vidim da ste kurnuli nekoga, da ste se usmjerili prema nekome da bi mogao... Ne, nismo još predstavljali, niti smo još kao stranka donijeli takvu odluku, tako da sigurno hoćemo u narednom periodu, ali ajmo da prođe sad ova kampanja, pa da se onda tek primimo sljedeće, jer kao što znate, u kampanji smo, evo sad već puno treći mjesec, prvo nacionalno, sad europska, rado bi možda i neki break od jedan dana, jel, između, tako da, prije nego što počne za predsjedničke. Imaćemo kandidate, to smo bili najavili, kada ćemo završiti proces od toga, naravno ćemo vas odmijeniti. Mislite li da u stranci imate neko ime osim Tomislava Tomaševića koji je u gradu Zagrebu? Baš što vi mene tjerate za predsjednika, da se maknu sa pozicije. Mišemo njega Kokola Pušića i gradonačelnik, predsjednik, i glavni državni odvjetnik. Ja ću staviti u prilog, jesu. Pa ne, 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 mislim da je i nacionalna kampanja, pa sad i evropska, ali posebno rekla bi nacionalna, s obzirom na to naravno da je izbornih jedinica pokazala koliko ljudi u stranci imamo koji su zaista kvalitetni, koji nažalost možda nisu bili medijski prepoznati na nacionalnoj razini, zato što dolaze iz drugih sredina, ali itekako... Nisam vas upitala, vidjela sam vas ime i prezime nekoga, mislite li da imate istaknuto nekog u stranci, da ga znaju svi, da bi možda glasali za njega preferencijalno, jer su to izbori za... Nećemo reći ime i prezime. Znači, ali ako mogu samo... Znači, ako možemo samo primijetiti da sami kažete zašto se dovoljno ne govori o europskim izborima, a europski izbori su za tjedan dana, a već se sad priča o predsjedničkim. Znači, ajmo pustiti europski izbor da završi, staviti fokus na europske izbore, nakon toga imamo više pola godine da se bavimo predsjedničkim. Jedan dana breka. Dobro, ali politika je i neko razmišljanje u naprijed, nije to sad baš. Naravno, naravno da je, ali politika je i to da, naravno, da biramo kada ćemo sa čime izaći van i da to nije svejedno. To je naravno da je to i dio taktike za same izbore, pa dozvolite naravno da to odradimo onako kako mislimo da treba. Ok, hoće li vam kandidatkinja biti žena? Nismo dakle odlučivali bit će žensko ili muško, nego razgovarat ćemo o tome. Ko bi bio neko? Možemo dalje. Ok, sad za vas, malo da se vratimo na grad. Kada bi na čelu Zagreba bio neko iz HDZ-a i kada bi donio odluku da svi umirovljenici imaju besplatnu vožnju ZET-om godinu prije lokalnih izbora, bili bi to nazvali populizmom? Ne bi, zato što sam ja govorio u kampanji da treba vidjeti da li može javni prijevoz biti besplatan. Kad kažem besplatan, znači 100% subvencioniran iz gradskog proračuna, kao što se to ne pravi neki drugi glavni gradovi u Europskoj uniji. Jer smo glavni grad Estonije, Talin, i bio sam sa gradonačelnikom Talina prošle godine i napravio upravo to. Da je cijeli javni prijevoz, znači kad gledate sve što sam ja govorio o javnom prijevozu u zadnjih 5 godina, ne samo prije lokalnih izbora, onda ćete vidjeti da ono što radimo je uvijek u skladu sa onim što smo govorili prije, nego što smo preuzeli glavni grad. Dobro, istina, ali tajming je ipak pred kraj. A mislim, tajming kad god bi vi rekli da je pred kraj, znači ima godinu dana za lokalne izbore. To nije kampanja. Ne, ono što je ključno jest da je Zagreb postao europska prijestolnica inkluzivnosti i raznolikosti upravo na temelju naših politika prema osobama s invaliditetom, prema starijim sugrađanima, prema svim onim društveno najugroženijim skupinama. I zato Zagreb, kao i drugi mnogi glavni gradovi, poput, recimo, evo, ako ćemo uzeti od nama najbližih, poput Budimpešte, je donio odluku da svi stari od 65 godina imaju besplatan, što znači iz proračuna potpunosti financiran javni prijevoz. Trenutno je ZET financiran iz gradskog proračuna preko 80%. Znači, građani kad kupe kartu, plate samo zapravo 20% troškova, a 80% troškova se plaća kroz gradski proračun. Dobro, u redu, ali donijeli ste u vašem mandatu nekoliko nepopularnih odluka koji baš građanima ne idu iz dlaku. Jeste li onda putem ipak shvatili da nešto što je radio Bandić, a to je bio
što su bile takve popularne odluke, da to dobro prolazi? Ne. Odgovor je ne. Znači, donosimo odluku uvijek u skladu sa interesom grada i građana. Nekad to doista jesu teške odluke i sigurno nije bilo lako donositi odluku o roditeljima i odgojiteljima. Međutim, da to nismo napravili, ne bi imali sad novce za gradnju vrtića. To je nešto što se desetljećima nije rješavalo. Naravno, mi ne možemo izgraditi vrtiće preko noći. Izgradili smo 4 prošle godine, izgradimo 10 ove godine, još vjerujem 10 sljedeće godine. Međutim, da nismo donosili takve teške odluke, kao što je vezana ova uz mjeru roditelja odgojitelja, 5600 kućanstva koji su bili, koji su primali novčanu naknadu od grada Zagreba na temelju mjere roditelja odgojitelja, ne bi imali novca za gradnju dječjeg vrtića. Jer ću vas podsjetiti da novci iz Europske unije možemo sufinancirati otprilike četvrtinu troškova gradnje tih dječjeg vrtića. 3/4 plaćamo iz gradskog proračuna. Tako da donosimo kad treba teške odluke, pa nekad možda i nepopularne, ukoliko su one stvarno u interesu grada, a donosimo i odluke koje će građani pozdraviti, kao što je recimo besplatna žičara na Sljeme, koje opet za Zagrebčane, koje opet Zagrebčani financiraju 90% gradskog proračuna, a 150.000 automobila, mislim da ćete se svi složiti, je potpuno neprimjereno da dolazi na Sljeme u park prirode. Tako da uvijek gledamo, kao što je bila odluka za 65+, da to je s jedne strane i socijalna mjera, jer želimo da su naši stariji sugrađani socijalno uključeni, da mogu ostvariti druge usluge, socijalne usluge, kulturne usluge, a to ne mogu ukoliko nemaju pristupačan javni prijevoz. A s druge strane, kad smo donosili odluku o besplatnoj žičari, smo gledali da ostvarimo jedan ekološki cilj, a to je da smanjimo broj automobila koje odlaze na Sljeme. I to se doista